Ja mogu biti njihov glas u Europskom parlamentu i ja mogu biti njihov zastupnik i želim to biti. Kao što sam pokazao u zadnjih 12 godina, a i prije svog političkog rada. Dakle, briga o manjinama je jedan od mojih prioriteta. Ako Hrvati iz Bosne i Hercegovine na HDZ-ovoj listi dobivaju svoju, pod navodnicima, zastupnicu u Europskom parlamentu, to je željena zovko. Naše nacionalne manjine, hrvatske građanke i građani koji pripadaju našim nacionalnim manjinama moraju znati da će postojati barem jedan zastupnik iz većinskog naroda koji će biti uvijek tu za njih. Dakle, kad god netko nagazi njihova prava, ja ću biti tu, kao što sam bio i do sada.